doći danas tu u Hrvatsku, prošeta gradom i u stranku i tako dalje, vidjeti kakvi bili njegovi komentari. Gospodin Jarnjak je rekao da bi se čudio kako je Zagreb se lepo izgradio, ne, to je to. Šta vi mislite, šta bi ovaj Tuđman rekao da, da se danas, da ustane iz groba i dođe danas vidi šta se zbija? Možda bi rekao ono što je moj zemljak, Mladen Delić, rekao, ljudi moji, zar je to moguće? Ja sam siguran da Tuđman ne bi razgovarao i pregovarao sa nikakvim Amnesty International parapolitičkom udrugom. Siguran sam da prvo što bi napravio, postrojio bi svoje generale pobjedničke i ne bi da njima tek tako i ne branitelje posljedno s tim, jer to je hijerarhija, pa sve branitelje ne bi da. Siguran sam da bi otišao i pozvao Hrvate u Bosni i Hercegovini reći, Hrvati moji, ne bojte se. Hrvatska će stajati za vas. Siguran sam da bi najuspješniji oni iz dijaspore Hrvati danas bili ovdje. Siguran sam da bi povezao i on bi naučio od informacijskog svijeta sve što vrijedi u Hrvatskoj, a od Hrvata vrijedi u svijetu. Da bi Tuđman nastavio svoju politiku, ono što je ključno, pomirbe, ne bi on Hrvate svađao na ove ili one. To bi danas Tuđman napravio, a izgradio